Buras, pogodili smo sve. Ekipa koja je trpala na bonus tip, znači na bonus para, to je bio naš bonus par na Germania Sport HR. Kad fulaš, znaš koliko su mi vikend prije toga, mrtvo sam uvjeren Goran Babić Hambi. 10.70 i dalje na prvom mjestu, Marko Petrak drugi, 6.60. Ja osobno ne bi ovdje igrao na favorita, mi se taj koeficijent uopće ne isplati. Ja bi rađe za manje ulog igrao na Pejića. Nemam neko mišljenje njemu kao borcu i mislim da bi to Marcin Tibura trebao pobijediti ono lagano. Ako preživi prvu rundu, mislim da bi Sakai mogao iskontrolirati Rozenstruka. Naravno da ja navijam za Duška Todorovića ovdje. To je neupitna stvar. Ali sada, ako se mi malo držimo realnih stvari, tu... Ćao ljudi, veliki pozdrav, hvala na pozivu za ekstra rundu, pratim vas, odlični ste.